Dobar dan svima i dobrodošli na YouTube kanal portala cropisi.net. Pred nama je danas novi unboxing video, a danas ćemo unboxati DeLonghijev automatski aparat za kavu naziva Eleta Explore. Ovo je jedan možda od najboljih uređaja koje DeLonghi nudi, a poseban je po tome što nudi pripravu hladnih, ali i toplih napitaka od kave i naravno mlijeka. Dolazi sa dva kontejnera za mlijeko, za pripremu toplih napitaka, odnosno hladnih. Kao što možemo vidjeti, ovdje je to istaknuto, latte crema hot i latte crema cool. Naravno, ovaj uređaj nudi i mogućnost hladnog cold brew, odnosno hladne priprave kave, a ima i tehnologiju prilagodbe zrnu kave. Kutija je ovako poveća, vrlo informativna, no hajmo mi vidjeti zapravo što imamo unutra. Jasne upute kako se ovo sve treba otpakirati. Je jedna velika kutija dobrodošlice. Što je tu? Mjerica za pripravu već mljevene kave. Nastavak za, pretpostavljam, toplu vodu i paru. Dodatak za kockice leda te podeblje upute. Nastavljamo dalje. Mogu pretpostaviti da su u ove dvije kutije zapravo kontejneri za mlijeko. Pa hajmo vidjeti. Tako je. Jedan kontejner, konkretno ovaj tamne boje za pripravu toplih napitaka, tako piše, latte crema hot, a u drugoj kutiji je onda kontejner za pripravu hladnih napitaka. Kao što vidimo, latte crema cool. I dolazimo do samog uređaja, pa idemo i njega razvijeti. I evo ga, kafe aparat zapravo, odnosno aparat za kavu, vadi se pomoću ove kartonske kutije i onda se zapravo na ovaj način otvara. Da vidimo, ovdje je strujni kabel. Ovako praktično zaštićen. Pretpostavljam da je tu, pošto je ovo model koji dolazi sa Coffee to go šalicom, pretpostavljam da je i Coffee to go šalica ovdje. Tako je. Zaista lijepa, kvalitetna Coffee to go šalica od metala koja savršeno pristaje ovom uređaju. I evo ga, konačno smo sve otpakirali, otvorili smo i ovu kutiju dobrodošlice. Pored ovako dosta različitih uputa, naravno na različitim jezicima, stižu i nešto kratke i jednostavnije upute. Na primjer, ovdje je vodič za odabir stupnja prženja zrna kave. Ovdje je kratki pregled napitaka koje možemo raditi sa Eletom Explore. Kao što sam spomenuo, topli napici, hladni napici, naravno od kave i mlijeka. Eleta Explore se povezuje i na Wi-Fi mrežu, te se njome može upravljati pomoću DeLonghi Connect aplikacije. Ovdje su i kratke upute za brzo stavljanje uređaja u pogon, te pregled toplih napitaka od kave, hladnih napitaka od kave, toplih napitaka od mlijeka. Kao što vidimo, zaista veliki broj napitaka je ovdje na raspolaganju, te hladnih napitaka od kave. Naravno i cold brew napici
sa hladnom ekstrakcijom kave, opet topli i hladni. Zgodno je ovakve upute imati uvijek pri ruci, što je zaista dobro kod ovakvog uređaja. Kontejneri za toplo, za hladno mlijeko, ova forma za kockice leda, špatula i ova kao četka za čišćenje, trakica za određivanje tvrdoće vode, dodatak za toplu vodu i naravno sama Eleta Explorer. Uređaj izgleda zaista kvalitetno, rukovanje je intuitivno, a veliki spremnik za kavu sa hermetičkim zatvaranjem radi čuvanja arome kave. Coffee to go šalica i evo, to je više manje sve što stiže u paketu. Punu recenziju ovog uređaja svakako pročitajte na portalu cropisi.net.